zajedno sa Centrom za rehabilitaciju Zagreb, novu uslugu koja se zove odmor od skrbi, želimo danas poslati jasnu poruku. Nikog nismo zaboravili, nikog nećemo izostaviti i upravo cilj ovog zakona je ne da netko ima manja prava, nego upravo naprotiv. Veći opseg, veća prava, veća satnica i lakše do osobnog asistenta. S tim u svezi predložili smo i da sa sadašnjih 173 pružatelja ove usluge kroz zakonski prijedlog povećamo broj pružatelja usluge na 688, jer smo obuhvatili mogućnost da pružatelji osobne asistencije budu i domovi i centri kojima je osnivač Ministarstvo rada, da to budu i županijski decentralizirani domovi i da to budu sve one udruge koje sad već do sad imaju, dakle, potpisan ugovor sa Ministarstvom za pružanje osobne usluge. Oni roditelji, ne samo koji imaju status roditelja njegovatelja, nego koji također brinu o djeci s teškoćama, upravo želimo pružiti tu uslugu koja je ispilotirana odmor od skrbi i upravo njima, roditeljima, u mjesecu srpnju bit će raspisan natječaj da se ugovori i ta usluga. Dakle, ovima koji imaju status roditelja njegovatelja, ali i onima koji nemaju status ili neki drugi oblik statusa, a također imaju djecu s teškoćama, mi želimo raspisati natječaj gdje će se svi opet ovi pružatelji usluga i osobne asistencije moći javiti i na taj način osigurati asistenta, odnosno zamjenu za roditelja koji skrbi o svom, dakle, djetetu s teškoćama u razvoju. Ponovit ću još jedanput. Dakle, sa 20.000 eura dižemo u proračunu financiranje ove usluge na 156, a do drugog čitanja sasvim sigurno ta stavka će narasti. Dižemo broj korisnika usluge osobne asistencije sa 4.070 na 14.098. Potom, dakle, dižemo i omogućavamo, dakle, da pružanje ove usluge ne pružaju samo dosadašnjih 173 udruge, nego da to budu i ustanove socijalne skrbi i vjerske zajednice, njih 688 koliko smo ih prepoznali zakonom. Dižemo cijenu sata usluge osobne asistencije sa 54 na 82 kune, odnosno 11 eura. I svima onima koji ili neće ostvariti pravo na osobnog asistenta, nudimo i, dakle, novu uslugu, a riječ je, dakle, o usluzi odmor od skrbi, gdje će onda asistenti, ljudi koji će se također zaposliti putem takvog EU financiranog projekta, omogućiti i onim roditeljima koji i nemaju status roditelja njegovatelja, koji do sad nisu imali osobnog asistenta, da sasvim sigurno sudjeluju u takvome, dakle, obliku nove socijalne usluge i zato smo predvidjeli također 10 milijuna eura. Natječaj, javni poziv ide u srpnju ove godine. Što se tiče osoba s invaliditetom generalno, mi smo to predstavili već nekoliko puta, pa ću ponoviti i danas. Dakle, Zakon o osobnoj asistenciji samo je jedan dio reforme sustava socijalne skrbi, nakon kojega slijedi donošenje zakona o inkluzivnom dodatku, gdje upravo ona prava koju korisnici sada imaju iz sustava socijalne skrbi, iz tržišta rada i mirovinskog sustava, želimo objediniti u jednu jedinstvenu naknadu koja će biti veća nego što je zbroj sadašnjih prava, a isto tako, dakle, proširiti obuhvat i omogućiti da ta naknada stigne puno jednostavnim putem nego što su sva ova zbirna prava trebala biti ažurirana, odnosno odobrena korisnicima, dakle, osobne invalidnine ili doplatka za pomoć i njegu.